Danas ćemo govoriti o štednji u drugom stupu. Drugi stup predstavlja individualnu kapitaliziranu štednju, pri čemu individualna znači da je riječ o osobnoj imovini, te da se uplaćena sredstva evidentiraju na osobnom računu korisnika. Dok riječ kapitalizirana znači da prilikom uplaćivanja u odabrani obavezni mirovinski fond ostvarujete neki prinos od tog ulaganja i hrvatski zaposlenici su dužni u drugi stup uplaćivati 5% od bruto plaće. Prikupljanje sredstava odvija se putem obveznih mirovinskih fondova, dok se isplate mirovina odvijaju isključivo putem mirovinskih osiguravajućih društava. U momentu kad ostvarite pravo na mirovinu iz drugog ili trećeg stupa, najprije treba odabrati mirovinsko osiguravajuće društvo i podnijeti zahtjev za sklapanje ugovora o mirovini. Mirovinsko osiguravajuće društvo s vama sklapa ugovor o mirovini na temelju kojeg se određuje i isplaćuje mirovina. U okviru toga postoje različiti mirovinski programi prema vrsti i obliku mirovine, te ovisno o uvjetima koje ispunjavate. U drugom stupu u ponudi imate starosne, invalidske ili obiteljske mirovine. Vrijedi upamtiti da starosne invalidske mirovine mogu biti pojedinačne ili zajedničke. I kod pojedinačne i kod zajedničke moguće je ugovoriti i zajamčeno razdoblje isplate. Kad govorimo o obiteljskoj mirovini, to se pak određuje kao jedinstvena mirovina za sve članove obitelji. Imamo 4 kombinacije. Prva je pojedinačna mirovina, druga je pojedinačna mirovina sa zajamčenim razdobljem, što znači da se u slučaju smrti korisnika prije isteka zajamčenog razdoblja novac nastavlja isplaćivati imenovanom korisniku do isteka istog zajamčenog razdoblja. Zatim imamo termin zajednička mirovina koja se isplaćuje korisniku mirovine ili doživotno bračnom drugu koji nadživi korisnika. I zadnja solucija je zajednička mirovina sa zajamčenim razdobljem koja će se isplaćivati korisniku ili doživotno bračnom drugu koji nadživi korisnika ili nakon smrti obaju bračnih drugova tijekom zajamčenog razdoblja, imenovanom korisniku do kraja zajamčenog razdoblja ukoliko ti bračni drugovi prethodno za to daju suglasnost.